Nihad Mujezinović od 2007. godine živi penzionerski život. Kaže da nikada nije bilo teže. Zahvaljujući porodici, nije gladan, ali se mora odreći onoga što ga ispunjava. Oni jedva čekaju da se riješe penzionera da bi njima ostalo više. Prema tome, u ovoj državi će ostati pljačkaroši, lopovi, a oni pošteni svijet, sinovi i naša djeca će otputovati tamo u bolji svijet. Dok se priča o povećanju penzija u aprilu i junu, teže vrijeme ne pamte ni ostali koje smo zatekli na ulicama. Cijene životnih namirnica i prevoza divljaju, a oni koji su veći dio života proveli na radnim mjestima, danas žive na prosjačkom štapu. Lijekovi skupi, a voće i povrće luksuz. Svaki dan je druga cijena. To je sramota. To je sramota. Za ove gore u Vrhovima šta rade, to nam oni rade i niko drugi. Ja to s punim pravom kažem, sebi povećavaju tolike plate, a mi da budemo sa 3,5% zadovoljni. Sramota meni, što sam građanka, a kamo li oni gosta vladaju? Ode nam omladina, ode nam sve, ne imamo ništa. Imam djecu vani, pa mi pomažu i tako živim. Iz Udruženja penzionera podsjećaju da je prosjek ukupnih povećanja 44 konvertibilne marke. Ako se uzmu u obzir poskupljenja, to nije ni pola pokrivenih troškova inflacije i penzioneri žive mnogo teže nego prošle godine. Odrekli su se svega. Niko više ne kupuje na kilu, na dvije, na vreću. Kupuje se na komad i sve. I drugo, svi su zaduženi. Imamo dvije vrste zaduženja. Zadužuju se u apotekama za lijekove na teku. Imamo pozajmice od banaka što su izuzetno nepovoljne. Dok penzioneri stežu kaiš, kupujući hljeb i lijekove na veresiju, političari sebi povećavaju naknade i plate. Ko zna, možda u idućoj izbornoj godini bude još povećanja penzija za koju marku, za one koji prežive, da svjedoče.